Kad proljetni miomirisi kroz sunčane zrake probude tvoje usnulo lice, a tijelo prožmu opojna čula strasti, osluhni samozatajni zov ljubavnih čari. Ustani iz postelje žurno i kreni prema livadi žutih jaglaca. Korače puteljkom procvalih ljubičica dok pratite cvrkut razigranih ptica. Ljubavi vječna, srećo moja, požuri u zagrlje jedine duše tvoje. I samo nebo već odavno zna da si voljeno proljeće moje.